Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme, reče Isus farizejima, ja odlazim, a vi ćete me tražiti i u svojim ćete grijehu umrijeti. Kamo ja odlazim, vi ne možete doći. Židovi se na to stanu pitati, da se možda neka ni ubiti kad govori, kamo ja odlazim, vi ne možete doći. A Isus nastavi, vi ste odozdol, ja sam odozgor. Vi ste od ovoga svijeta. Stoga vam i rekoh, umrijet ćete u grijesima svojim. Uistinu, ako ne povjerujete da ja jesam, umrijet ćete u grijesima svojim. Na tomu oni rekoše, a tko si ti? Odvrati Isus. Ta što da vam s početka opet zborim? Mnogo toga imamo vama zboriti i suditi, no onaj koji me posla istinit je, i što sam čuo od njega, to ja zborim svijetu. Ne shvatiše da im govori o ocu. Isus im reče, kad uzdignete sina čovječjega, tada ćete upoznati da ja jesam i da sam od sebe ne činim ništa, nego da onako zborim kako me naučio otac. Otac koji me posla sa mnom je i ne ostavi me sama, jer ja uvijek činim što je njemu milo. Na te njegove riječi mnogi povjerovaše u njega. Hvala Isus i Marija, dragi podsmo vaši. Sve vas od srca danas pozdravljam. Nalazimo se u petom hojezmenom tjednu i za tjedan dana slavit ćemo cvjetnicu ili nedjelju muke Gospodnje. U današnjem evanđelju Židovi su, možemo reći, na pola istine o Isusu samome. Kada Isus kaže da odlazi tamo gdje oni ne mogu doći, oni se pitaju da možda on ne hani sam sebe ubiti, a ne shvaćaju zapravo čitavu istinu. I kada Isus ponavlja ono starozavjetno Božje ime, ja jesam, zapravo im otkriva svoj identitet i svoje poslanje. No oni opet ni to ne shvaćaju. Tako se i mi možemo zapravo, braće i sestre, u svjetlu današnje evanđelje zapitati kada se bližimo posljednjim danima prema Uskrsu u ovom petom hojezmenom tjednu, možemo se pitati zapravo jesmo li kroz ovo vrijeme koje je iza nas, ali koje je još ispred nas, jesmo li dobro iskoristili? Jesmo li zaista Isusa upoznali? Zato što može nam se ovo pitanje činiti banalno, može se činiti možda i nekako pretjerano. No zaista, ako ne poznajem Božju riječ, onda ne mogu upoznavati ni ono ko ga slijedim. Da li se zaista ovom vremenu, a da smo se pripremali za slavlje Isusova uskrsnuća, da li se moje povjerenje u njega još više uvećalo? Da li zaista vjerujem njemu? Da je zapravo on koji jest, koji je bio od početka, koji jest sada i koji će biti? Brati i sestra, koliko smo zapravo napredovali u odnosu s Bogom? Koliko smo napredovali u našoj molitvi? Koliko smo napredovali u povjerenju u njegovu prisutnost u našoj svakodnevici? Koliko je ploda i ovo hojezmeno vrijeme donijelo u tvome i u mome životu? Amen.